Pozdrav, dragi moji kotaši. Ovo ćemo tjedan zaključiti ponavljanjem gradiva koje ću ispitivati sljedeći tjedan, a to je gradivo pridjeva. Mi već dosta vremena posvećujemo vježbanju i ponavljanju teme pridjeva, pa ću vas samo podsjetiti da u svojim udžbenicima na stranici 73. imate lekciju pridjevi. U toj prvoj lekciji koju smo u petom razredu radili na temu pridjeva, definiraju se pridjevi, dakle ponavlja se gradivo iz nižih razreda i određuju se tri vrste pridjeva, opisni, poslovni i gradivni pridjevi, te kako se oni pravilno pišu. Sjetite se poslovni pridjevi, ako nastaju od vlastitih imenica, mogu se pisati malim slovom, ako završavaju na nastavke ski, ški, čki, lički, a mogu se pisati velikim slovom, ako završavaju na nastavke of, ev, in. To imate, eto, na 75. stranici. Sljedeća tema vezana uz pridjeve je na 78. stranici, to je sklonidba pridjeva, to je promjena pridjeva po padežima, jer pridjevi su imenske riječi. Dakle, pridjevi se mijenjaju kao imenice, mijenjaju se po padežima i mi znamo da su pridjevi riječi koje stoje uz imenice. To su riječi koje se dodaju imenicama da bi ih opisale na neki način, da bi ih pobliže označile. I kako se mijenjaju imenice po padežima, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental, tako se isto mijenjaju i pridjevi. Dakle, uz imenicu koja se mijenja po padežima, mijenja se i pridjev. Ne samo to, pridjev se imenici prilagođava i po rodu i po broju. Dakle, da bi se gramatički povezale dvije riječi pridjev i imenica, one se moraju gramatički slagati. Dakle, moraju se slagati po rodu, broju i padežu. Ne? Sklonidba pridjeva naprosto je ono isto, zapravo praktički je ista kao i sklonidba imenica. To smo učili na početku petog razreda, tako da sklonidba pridjeva vam ne bi trebala predstavljati problem. Dakle, to se gradivo možete ponoviti na stranici 78, 79. i 80. I naravno sve to možete ponavljati i kroz radnu bilježnicu. Malo ćemo pogledati radnu bilježnicu, što smo tamo rješavali. I onda imamo još jednu temu pridjeva, malo dalje u vašim udžbenicima. Stranica je 96. To je stupnjevanje pridjeva ili komparacija pridjeva ili promjena pridjeva po stupnju. Tri su stupnja pridjeva, pozitiv, komparativ i superlativ. I ta promjena pridjeva po stupnju ima opet neke svoje zakonitosti, postoje načini kako se pridjevi mijenjaju po stupnju, kako se tvore u komparativu, kako se tvore u superlativu. To si možete ponoviti na tim stranicama 96, 7, 8 i 9. Isto tako morate pažnju posvetiti i na pravopis, to jest kako se pravilno pišu pridjevi u komparativu i u superlativu, jer kad se riječi mijenjaju, onda ponekad dolazi do nekih pravopisnih problema i poteškoća koje treba znati ili treba znati riješiti. U komparativu i u superlativu, dakle, moramo paziti na pisanje što se događa s, recimo, kod ovih primjera s ije, iz pozitiva. U komparativu se i je krativ, je lijep, ali ljepši, dakle nije lijepši, nije najljepši, nego je lijep, ljepši, najljepši, bijel, bijelji, najbijelji, smiješan, smiješni, najsmiješniji. Ili u nekim, opet, kod nekih pridjeva događaju se i glasovne promjene u kojima sudjeluje glas je, pa smo rekli to je glasovna promjena koju nazivamo jotacija, ne, brži, i, pa je brži, ne? Mlad, mlađi, nije mladiji, nego mlađi, i tako dalje.
Kod superlativa moramo paziti, ako nam pridjev počinje glasom j, onda zadržavamo oba glasa j. Dakle, najjasnije. Isto tako, neki pridjevi imaju nepravilnu komparaciju ili nepravilno stupnjevanje. Naprosto nećemo reći dobar, dobri i najdobriji, to nije pravilno, dobar, bolji, najbolji. Nastane nekako potpuno druga riječ od pozitiva. Nije ono pravilo koje smo vidjeli na stranici 97. kako se tvore komparativi, ono nije primjenjivo baš kod svih pridjeva. Eto, to je ono što se tiče teorije. Što se pak tiče radne bilježnice, na stranici 96. imate temu pridjevi i onda dalje, dakle to ste sve rješavali, imate temu sklonidba pridjeva i nakon toga stupnjevanje pridjeva na 101. stranici sve do 103. Ako možda koji zadatak nije jasan, ja vam stojim na raspolaganju, možete me pitati, možete mi se obratiti da vam pomognem. Svakako u ponavljanje gradiva uključite osim udžbenika i radnu bilježnicu i svoju bilježnicu u kojoj ste pisali bilješke. A ono najvažnije, to su igrice koje sam za vas napravio za ponavljanje. Što se tiče pridjeva, imate četiri igrice za ponavljanje koje su po rezultatima, po statistici dosta igrane, dakle ne igrate ih samo vi, očito su ih uočili neki drugi učenici iz nekih drugih škola pa ih igraju. Evo, ova posljednja je za sad vjerojatno odigrana samo s vaše strane, međutim ne baš dovoljan broj puta, samo 57 igranja je bilo. To znači da je u prosjeku svatko od vas, ako ste svi igrali, odigrao igricu samo jednom, trebalo bi odigrati više puta da si malo da utvrdite da budete da utvrdite gradivo da budete sigurni kad ćete odgovarati za ocjenu. Imate dakle četiri igrice, ja te četiri igrice stavljam ispod ove video lekcije, ispod stavljam linkove na te igrice, isto tako stavit ću vam linkove i u Teamse, tako da im možete pristupati. Sve četiri igre, sva četiri kviza morate odigrati nekoliko puta da biste bili sigurni u svoje znanje o pridjevima. Bez obzira što vam se čini možda to jednostavno, bez obzira što mislite da znate igru već i na pamet, one koji su više put igrali možda već i znaju sve odgovore na pamet, ali nije loše još se malo utvrditi. Način kako ću vas ispitivati sljedeći tjedan je ovakav. Dakle, napravit ću raspored. Za početak vjerojatno ću vam dopustiti da se sami javite koji su zainteresirani prvi odgovarati. Dakle, po četiri učenika će odgovarati u točno vam dogovoreno vrijeme. I ta četiri učenika, na četiri učenika ću potrošiti sve ukupno pola sata. Dakle, to je od onoga da uspostavimo vezu, da porazgovaramo, da vas ispitam i da upišem ocjene. I onda ide sljedeća četiri učenika. I to će ispitivanje biti nakon podneva za vas, dakle negdje između 1 i 3 sata popodne. Za ispitivanje znanja, to usmeno ispitivanje znanja, bit ćete obaviješteni barem dan prije, tako da ćete znati da odgovarate. I ono što sam rekao, to je dalje vrijedno, znači možete kod ispitivanja imati otvoreno pri ruci što god želite. Znači možete imati udžbenik otvoren, možete imati bilježnicu, možete imati svoje bilješke, što god želite. Samo nemojte, molim vas, da vam šapće mama, braco, kum, deda, baka i tako to. Dakle, odgovarat ćete sami. Ok? Uz bilo kakvu pomoć, što god vam treba, možete imati otvoreno. Dakle, odigrate igrice, pročitajte si udžbenik, pročitajte si
radnu bilježnicu, pročitate si svoje bilježnice, bilješke, malo provježbate, možete sad i tijekom vikenda, ako ste baš jako zagrijeni, ako ne, to možete onda napraviti danas tijekom dana, pa onda sljedeći tjedan. I vidimo se na odgovaranju. Pozdrav!